Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na ovu konferenciju za medije, redovnu konferenciju za medije koju smo htjeli posvetiti i malo više staviti pozornost na URIHO koji radi stvarno izuzetne stvari za grad Zagreb iz dugo vremena, a radi sve više i sve bolje to posebice preko zadnjih godinu dana. Pozdravio bi ravnateljicu URIHO-a, gospođu Major, predsjednicu upravnog vijeća, gospođu Moslavac Porjan, sve ovdje prisutne isto tako poslanike i radnike URIHO-a, te sve vas iz medija. Isto tako kolege, naravno, iz gradske uprave. Ono što je povod za ovu konferenciju za medije je što je ispravljena jedna jako velika nepravda u gradu Zagrebu, a to je činjenica da URIHO, iako je jedna od najvećih gradskih ustanova po broju zaposlenih, znači oko 500 radnika, kao što ste čuli, je imala kolektivni ugovor koji je star 20 godina. Znači, 500 radnika, od kojih više od 300 njih su osobe s invaliditetom, su imali neadekvatne plaće, neadekvatne materijalne uvjete rada. Bile su jedne male izmjene, to kolektivni ugovor 2007. Kažem male, to su bili neki dodaci, znači materijalna prava se znatno u ovoj ustanovi nisu mijenjala čak 20 godina. Tako da, evo, ja sam iznimno ponosan da se ta nepravda konačno ispravila uz dobru volju i uprave URIHO-a i sindikata i nas iz uprave grada Zagreba, budući da dio troškova URIHO-a pokriva grad Zagreb isto tako iz proračuna, što isto tako treba reći. Ono što, evo, ja bih prije svega rekao da je URIHO ključni korak nas kao gradske uprave, da se svaki građan, bez obzira na svoje stanje, ima priliku na neki način voditi ispunjen i kvalitetan život. Tako da URIHO je na neki način jedna od glavnih sastavnica naše politike prema osobama sa invaliditetom u gradu Zagrebu. I grad Zagreb posljednjih 10 godina osigurava financijsku podršku kroz sustav potpore koji je reguliran europskim odredbama, s obzirom da je URIHO, kao što ste čuli, na tržištu, što s obzirom da se javlja na različite natječaje otvorene javnih nabava drugih, recimo, državnih institucija. I ja svako malo i popišem kada uspijem pobijediti na tim natječajima, što sam opet iznimno ponosan. Doista, evo, znači, doista rade jednu iznimnu stvar, ne samo na razini grada Zagreba, nego na razini cijele Hrvatske. Evo, kažem, nakon 20 godina je potpisan jutros novi kolektivni ugovor između ravnateljice i sindikata. On stupa na snagu 1. siječnja 2024. godine. Okej, stalni dodaci koji se uz osnovicu, koeficijent staž, što se sve to mijenja, to vjerujem da radnici znaju i možda i ravnateljica, ako će kakve pitanja više reći i odgovoriti vezano za to. Ono što je isto tako ključno je da se zahvalimo i ravnateljici i sindikatima, znači bilo su 4 reprezentativna sindikata koji su sudjelovali u ovim kolektivnim pregovorima, koji su doista dobro zastupali sve radnike URIHO-a. Ono što bi još tu rekao i pozvao, jer ćemo nakon ove konferencije za medije malo i posjetiti trgovinu i sve ono što URIHO proizvodi, pozvao bi i vas medije da malo prenesete više što URIHO sve radi, što se proizvodi, kako bi što više i državnih institucija, ali isto tako i privatnih poduzeća naručivali proizvode koji se proizvode od strane osoba s invaliditetom u ovoj zaštitnoj radionici. Tako da, to je jedna doista lijepa priča grada Zagreba i evo, molio bih vas pomoć da što više i privatnih firmi i državnih institucija zna za tu priču i da ih angažiraju za proizvodnju različitih predmeta, a vidjet ćete koje sve različite doista predmete sa velikom kvalitetom ovdje proizvode. Ono što mi je isto tako drago, kao što je već i ravnateljica rekla, da će URIHO još više se okrenuti prema zelenim rješenjima, ne samo čak, evo, recimo, tu mogu i najaviti neke stvari na kojima trenutno radimo, koje su vezane za ponovnu uporabu, znači spoj gospodarenja otpadom, odnosno kružne ekonomije i zaštitne radionice, gdje umjesto da se stvari bacaju, imamo popravljanje tih stvari, kako bi se te stvari dalje, ti proizvodi dalje koristili i tako smanjimo zapravo količinu otpada koji se odlaže. Tako da, evo, tu imamo još brojne inicijative i projekte na kojima radimo i koji se jako veseli. Kao što sam rekao, ova materijalna radna prava će dijelom pasti na proračun grada Zagreba, tako da ćemo dosadašnju potporu povećati za nešto više od 60% u proračunu sljedeće godine, kako bi mogli ovo što apsolutno radnici URIHO-a zaslužuju i pokriti, odnosno pokriti te dodatne troške koje će URIHO imati od 1.1.2024. godine.
Još bi jednom napomenuo kako je zapošljavanje osoba s invaliditetom jedno od ključnih oblika zapravo njihovog socijalnog uključivanja, da je doista osoba s invaliditetom se osjeća kao punopravni članovi ovog društva i našeg grada. Tako da evo, još jednom vas pozivam da podržite URIHO, da što više pišete o njima, što su ima doista jako puno lijepih priča, i evo, da pozivam još jednom meni da ih obratim. Hvala vam svima.